molim vas da vašu pažnju sada poklonite omladinskom horu na čelu sa dirigentom Milenkom Karovićem, koji će večeras izvesti sandžačku premijeru Srebreničkog inferna. Thank you.
Oh!
Oče, Oče, što vas ne. Sestro, neću biti
ime omladinskog hora, u ime grada Zenice i u ime svih u Zenici, mi se toplo zahvaljujemo gradu Novom Pazaru koji nas je izvrsno dočekao. Svi su bili susretljivi, domaćinski isto kada se poznajemo niz godina. Nama je ovdje bilo ugodno, koliko smo mi vama pružili zadovoljštinu, koliko smo obilježili i ovaj 11. jul, koji svake godine, već vi znate svi ovaj hor, pjeva u Potočarima. Mislim da dok ja živim, da će Srebrenicu vas zapjevati omladinski hor, a kad mene ne bude, ne znam što će se desiti. Mislim da će me naslijediti neko. Hvala. Gospodine Karoviću, evo nas večeras u Ramazanu, u Novom Pazaru sa Srebreničkim infernom. Možete nam reći vaše emocije, kako ste se osjećali dok ste ovdje ostali? Pa pošto sam ja blizu Sandžaka rodom, ja se brzo na ovaj mentalitet naviknem. Ljudi su nas fantastično primjeli, smjestili, hranili, sve jednostavno ko da smo ovdje već, da se duže poznajemo. Jednostavno to je takav mentalitet koji strašno brzo ljude prihvaća i ljude koji uvažava i koji cijene. Tako su ono uvažavali moju djecu kao što ste vidjeli večerat i bilo je veoma emotivno i veoma jedna kvalitetna izvedba Srbičku. Rekli ste na kraju izvođenja vašeg programa da dok ste vi živi, da će Inferno i trajati. Ja hoće. Ja to, znate me iz Zenice i znate da sam ja čovjek kad kaže nešto, da će to tako biti. I živjet će dok sam ja živ. A kad ja umrem, to ne znam što će biti. A mislim da će u nekog animirati da nastavi moje djelo. Hvala vam lijepo. Da će prijatno.